kao što ste jučer sami rekli, kupili od gospodina Vujnovca stan, da je to nekakav svojevrsni sukob interesa. Taj sukob interesa... Imate li korak dalje od onog jučer što ste rekli? Taj sukob interesa je evidentan iz razloga što je član uprave HEP-a radio baš na poslovima koji su povezani direktno sa PPD-om, prvim plinarskim društvom. Govorimo o direktnim transakcijama sa plinom ili indirektnim transakcijama brojila koji su zapravo milijarde koje izlaze iz samoga HEP-a, odnosno deseci, stotine milijuna eura koji se plaćaju na takve transakcije. I tu se vidi evidentni sukob interesa jer je član uprave HEP-a od svih stanova u gradu Zagrebu kupio baš stan dvoetažni u elitnom dijelu grada Zagreba iza Palače Pravde po cijenama koje smo vidjeli da su daleko ispod tržišne cijene. Ovo je pod broj jedan pokazatelj da je Pavao Vujnovac kao takav pokorio sve institucije u Republici Hrvatskoj. Pod broj jedan vidjeli smo premijera koji mu je poklonio plin za 1 cent. Vidjeli smo glavnog tajnika u Ministarstvu gospodarstva koji prodaje svoje vino za koje radi noći i dane kako bi ih prodavao onda u Konzumu. I evo sad recentni primjer člana uprave HEP-a koji je kupio stan ni manje ni više nego od možda najvećeg dobavljača Hrvatske elektroprivrede, odnosno dobavljača kome je HEP kao takav možda i najviše dužan. Mi smo to raskrinkali, odnosno to je ono što smo i dali obećanje da ćemo se kao zastupnici boriti protiv svakog sukoba interesa, da ćemo transparentno to objavljivati i boriti se protiv bilo kakvih takvih transakcija koje bi mogli ići na štetu hrvatskih građana. Na vaše pitanje koji je sljedeći korak, naš sljedeći korak je, već smo danas, odnosno upućujemo zastupničko pitanje prema Ministarstvu financija. Ovdje je evidentno da je oštećen proračun Republike Hrvatske s obzirom da tržišne cijene na Trnju su minimalno bile čak negdje duplo veće. Prema tome, tu je oštećen porez na prodaju nekretnina i ostale transakcije koje nisu prijavljene, tako da ćemo to istražiti sa poreznom upravom i Ministarstvom financija zbog čega takve stvari nisu prijavljene. A s druge strane, ono što ćemo, ti ugovori su već poslani evropskim tijelima za istraživanje korupcije, tako da će i oni, s obzirom da istražuju već određene transakcije u samom HEP-u, itekako još dodatno ući u dubinska istraživanja svih transakcija koje je Šambić potpisivao, pogotovo nakon što je potpisao taj ugovor za nekretninu koju je kupio Pave Vujnovca.